Dobro jutro, danas radimo bruskete s lososom. Za to nam je potrebna file lososa, komorač, rajčica, svježa paprika, mozzarella, francuz, limun, luk, crne masline, češnjak i svježa kadulja. Prije svega narezali smo ribu i povrće. Sada, u zdjelu s ribom, ulijemo malo limunovog soka. Dodamo maslinovo ulje. Posolimo malo. Popaprimo. Nježno izmiješamo. I stavimo kratko na stranu. U ugrijanu tavu ulijemo malo maslinovog ulja. Dodamo na kolut ove narezan luk. Na trakice narezan komorač. Prepolovljene iskoštene crne masline. Na kockice narezanu svježu papriku. Također dodamo sjeckani češnjak. Sve zajedno malo posolimo. Popaprimo. I sve zajedno pržimo dok povrće malo ne omekša. Za to vrijeme oprane rajčice narežemo na 6 dijelova. Odvojimo im mekani dio. Skinemo mesni dio od kožice. Narežemo ga poprečno na trakice. I stavimo u tavu s povrćem. Sada u tavu također dodamo sjeckanu kadulju. Sve zajedno malo izmiješamo. I ugasimo vatru. Kruh smo narezali na ploške debljine 1 cm. Složili smo ga na papir ulim za pečenje i stavljamo ga u pećnicu na temperaturu 220 stupnjeva. I nakon poprilici 3 minute kada se kruh malo ugrijao, nadjevamo ga povrćem. Preko povrća zatim slažemo marinirani losos. Preko svakog stavimo kričku mozzarele. Sve zajedno vratimo u pećnicu zagrijanu na 220 stupnjeva pod grill. I nakon 7-8 minuta kada se sir rastopio, bruskete stavimo na dasku na koju ćemo ih poslužiti. Svaku još ukrasimo listićem svježe kadulje i uz ovo jelo predlažem crno vino Plavac. I to je to. Dobar tek!